Molimo se svi zajedno za naše pomile. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jeste nebesima, sveti ime Tvoje. Dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. I svi naši pokojni po milosrđu Božijem počivali u miru. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga.
I jednostavno
samo se nije. Tako je i danas. Smo u situaciji da branimo. Iako je Europa, evo neće kada se uzeti nas, ako Bog da hoće, čim se Bosna i Hercegovina uredi, kako je ispada, kako i treba, mi bi jednostavno moramo je urediti. Kako bi bili slobodni i mirni. Decentralizirana sa entitetima kakvi jedino su mogući u Bosni i Hercegovini. I dok god to ne bude, mislim da neće biti slobode. A neće biti slobodeni dok naši svi pripadnici, naši obrambenog rata, ne budu slobodni. Naime, još uvijek mi branimo naša prava, branimo ono što smo radili i uvjereni smo ovdje svi da nismo bili u krivu bez obzira šta rekao ovaj ili onaj. I Jadranko Prlić, i Milivoj Petković, i Bruno Stojić, i Valentin Ćorić, i Pušić još uvijek brane ono zašto smo ginuli. I kad budu slobodni, priliku će ubiti mi slobodnima. Naime, teško idemo ni mira, ajde, rat je završio, zamisliti kako neki momci s nekakvom improviziranom i puškom i u farmericama i odjeći neprimjerenoj vojniku su zaronili umrak na neke naše zacitane bastione, životima braniti naše živote. Ali to je bilo. To sjećam, evo nećemo ponavljati. Da bi to uradili, treba imati stav. Nije lako biti jednostavan. A jedino je rješenje biti jednostavan. I sa tim rješenjem jednostavnim smo otišli na bastione naših krajeva i postavili se da bi se obranili. Nismo to radili da bi bili prvi, ni da bi zaradili čin, ni slavu, ni ništa, nego jednostavno sačuvali kone živote. I sačuvali smo ih. Uz velike žrtve, naravno. Evo ovdje kažem, što emocije naviju, jer vidim ovdje neke ljude koji, na firmu kojih nema među nama. Ima pokojnički. A nama ovdje, opet ću ponoviti još dodatno da sjećam ovo i spomenuti. Grijeh bi bio nespomenut. Ni slučajno. Prvog demokratski izabranog predsjednika svih Hrvata, domovinske i iseljene Hrvatske, koji je nekao svojim životoznanjem i zainteresiranošću za hrvatski narod, temeljem i Starčevićeve i Radićeve i demokršćanske stečevine evropske, nauk za nas i danas, i to bi trebali stalno učiti, pogotovo političari, da ne zaborave, i ujedinio sve Hrvati. I jedino je tako moglo ovo obraniti se hrvatski narod, koji je gdje god bio, jedno tijelo bio. I kad su balvani učepili dio Hrvatske, naravno da je nas u širokom bolno to. Jer smo jedno tijelo. I zato karne odluke su bile vrlo jednostavne. Da iziđemo na crtu. U tom vrtu je samo poskoci, nestalo i čopana i ljudi iz tih brda. Jednostavno su se uli u gradove. Pa se i prvi nazvali Poskok Vojna. Jedino je društvo Poskok i bio. I granate koje su doličali. Mi nismo imali baš u početku ni granata, pa ni pušaka. Ali gdje smo god izišli, oni nisu ni pokušali.
Jednostavno, mi nismo se mogli ni jagniti, jer nismo imali cijevi dovoljno. Možda bi više tih bastiona mi uzeli prije nego što se i počelo pucati. Mislim da je velik lijek što današnji političari kaže ovo, ovaj nauk Tuđmana ne slušaju, pa forsiraju raspukline umjesto ono što nas veže. Hrvatska je država napravljena i mi smo zadovoljni. Nekad nismo u njoj. Mi pa smo ostvarili velika prava. S osobnom kartom mi možemo, ono, koji hoćemo. I veliko je to. Međutim, Bosna i Hercegovina čeka na rješenje. Izdana onda bi trebalo ponavljati prije ko se moli to jutarnje zadatke političke dok se do kraja ne riješi hrvatsko pitanje u Bosnici. Kažem opet, moramo biti jednostavni. Imati stav. Stoljećima se brusio taj stav. Sad kad zaboraviti, mislim da bi bila griota. Širokobrižani su imali stav, Herceg Bosna je imala stav. Ne smijemo se pripustiti nikakvom zaboravu i održavati taj stav da do kraja prava Hrvata u Bosni i Hercegovini definiramo, pa ćemo vjerojatno biti uskoro i slobodni. Hvala. Teško je nakon 25 godina govoriti o nekim stvarima za koje i danas postoje određene polemike. Ali polemike postoje samo u hrvatskom narodu. Muslimanski narod je to davno riješio i srpski je narod to riješio. Ali mi još uvijek vršimo određene polemike i nanosimo štetu samo sebi. Iz tog razloga ja ću pokušati kronološki govoriti neke stvari. Nemojte se uvrijediti ako nekoga izostavi. Neću spominjati imena tamo gdje ne treba spominjati imena, isključivo iz razloga da se neko ne bi uvrijedio, jer smatram da je svatko u tom trenutku dao svoj poseban obol i dao onoliko koliko je se očekivalo i tražilo od njega da da u tom trenutku. Govorit ću samo o jednoj postrojbi, a to je Širokobriješka dragovoljačka, pa Širokobriješka brigada, pa Širokobriješka pukovnija, njen put kroz domovinski rat. Ali odmah na početku i pozdravit ću, jer imam potrebe da pozdravim predstavnike federalne vlasti, predstavnike županijske vlasti sa premijerom, predstavnike gradske vlasti sa gradonačelnikom i predstavnikom gradskog vijeća, udruge proistekle iz Domovinskog rata sa posebnim osvrtom na udrugu poginulih branitelja. Kad to kažem, onda moramo stati pa se zamisliti jesu li oni dali svoje živote za ovakvu državu i za ovakvo stanje u kojem se nalazimo, a ja odlučno kažem ne. Nažalost ne. Ali nažalost ne, isključivo zbog nas sami i isključivo zbog odnosa hrvatskih predstavnika, odnosno hrvatskog naroda za ovakvo stanje kako jeste. Malo prije sam čuo od Nadžerka i drago mi je, imamo hrvatsku državu, u hrvatskoj državi nemamo vlast kako mi želimo,
Ta vlast nama sve pomalo okreće leđa. Drago nam je da mi možemo s hrvatskom putovnicom i sa hrvatskom osobnom kartom putovati i tako dalje. Ali je žalosno kada poginuli branitelji ili majke ili žene poginulih branitelja danas kažu da iz Hrvatske dobivaju rješenje da nisu predstavnici hrvatske vojske. Ili još gore, kad naši studenti traže domove po Zagrebu i tako dalje, kažu mi HVO ne pripada u sastav hrvatske vojske. Predsjednik Tuđman, moram to spomenuti, glasno i jasno je rekao, mi smo jedan narod, mi imamo jednu himnu i treba da imamo ista prava. Nažalost, to nije tako i ja apeliram na sve one koji nam na određen način mogu pomoći da se maksimalno založe i da nam pomognu, a oni koji nam iskrivljuju domovinski rat, a svaki nam dan iskrivljuju, da se pokušaju vratiti u kolotečinu i da nam domovinski rat iskrivljuju. Posebno ne ovdje u Bosni i Hercegovini, iz razloga što HVO je bio častan, pošten i ponosan i svugdje tamo gdje je bio HVO, ostao je hrvatski narod, svugdje tamo gdje je bio HVO, bar se danas vraća hrvatski narod, tamo gdje nije bilo HVO-a, ne možemo ni očekivati ništa. Najveći primjer za to su nam Vareši Derventi. Oh,